kada je Fred pucao na njega, on je već ušao, oni čak su odmah promijenili su taktiku. Ušao je u ulicu, okrenio. Tri su mjeseca vukovarski branitelji odoljevali znatno brojnijem neprijatelju. Trpinska cesta, sajmište Mitnica i drugi legendarni punktovi bez pomoći izvana više nisu imali snage. Prilikom povlačenja sa Trpinske